Zdravo svima, ja sam Jovana i danas ću nastaviti priču o brzom čitanju. Kada bi čovjek normalno čitao i prešao pokretom oka od početka do kraja reda, on bi čitao brzinom od 600 do 700 riječi u sekundi. Pa zašto je onda prosječna brzina čitanja 240 riječi u minuti? Sjećate se da sam pričala da mi dosta vremena trošimo na pokrete oka. Kada krenemo od prve riječi do posljednje. Ne trošimo mi na same pokrete, već problem je u tome što mi možemo da čitamo samo dok nam je oko mirno, dok se ne kreće. Što znači da mi zapravo pravimo pauze od riječi do riječi da bismo ih pročitali. Zbog toga ne treba prelaziti i čitati riječ po riječ, već ih obuhvatiti nekoliko riječi kao jednu cjelinu. Knjiški se to zovu fiksacije. Fiksacije mogu trajati od 1/4 do 1,5 sekunde. Ako se slučajno desi da mislimo da nešto nismo razumeli i da moramo ponovo da se vratimo na određeni tekst, prostom matematikom ćemo shvatiti da čitamo manje od 100 riječi u minuti. Koje su prednosti brzog čitanja? Naše oči manje fizički rade, a imamo i veću motivaciju i koncentraciju. Čovjek zapravo može da registruje 5 riječi u 1/100. I još jedan koristan savjet je da probate brzo čitanje. Da probate da čitate brže nego što možete. Jer, na primjer, kada vozite auto 150 i kada smanjite brzinu na 50, tada vam ti 50 deluju mnogo sporije nego obično. Ukoliko vam se sviđa ovaj video i želite čuti još korisnih informacija, prijavite se na ovaj kanal. Vidimo se uskoro.